Gle, kompa, pogledaj ovo, to ti je originalna austro-ugarska bodljikava žica i napravljena je u tri reda na ovim stupovima, vidiš, ti stupovi sa svinjskim repom. Vidiš ga tu. I sad ona je troslojna, ovo je taj srednji stup i to je sve izziksano sa tim bodljikavom žicom. I s pomoć tih svinjskih repova, a naravno i sve zaraslo. Znači, cijelo područje je tako sa tom žicom je napravljeno. Ne? I sad, ograda ide oko cijelog područja, ta bodljikava. Dosta komplicirano, da, dosta komplicirano za shvatiti, ali probat ću ti ovako objasniti, da probaš otprilike skužiti. Mislim, kroz šumu negdje se može kretat, negdje se ne može. Mislim, teoretski se može svugdje kretat. Dobro, ima to one škare vinogradarske. Tako šuba je zanimljiva. Dobro, na par mjesta je ograda prekinuta, ali sad ko će znat gdje je ograda prekinuta. U stvari, ograda je prekinuta na ta dva puteljka. I sad, ako bi, recimo, neprijatelj pokušao osvojiti to područje, ne znam da li bi znao za staze, ali recimo, evo, to su staze kako se može doći do srca objekta, inače to sve ograđeno s tom bodljikavom žicom. Plus, nešto reći o kojem broju se radi, ali postoji ogroman broj puškarnica trećeg stupnja sigurnosti. Znači, to su puškarnice trećeg stupnja sigurnosti, ful su maskirane, znači te kad dođeš do nje se vidi, ono, sva je puna mahovina. Ima i pod grudobransko sklonište. Uglavnom su sve su čiste, ima malo lišća. Znači, to je stajački rov, ili rov kojim se može stojati. Mislim, nije rov, nego ono stajače mjesto. I sad neko ti pokušava doći ovom stazom, ti imaš ovu točku. Ali tu se može preživjeti i nuklearni atak, recimo bomba od 20 kilotona. Ako bi se sagnuo, kad biš vidio bljesak, pored tebi bi prošao nuklearni val. I sad te puškarnice trećeg stupnja sigurnosti uvijek su u paru. Tu ispod je. Tu je sljedeće. Super su kamuflažne. Super su čiste. Stojećeg su tipa, imaju odvodnju vode. Imaju podgrudobransko sklonište. Znači, možeš staviti IC uređaje, ranac, sve ti stane unutra. Mogu čak stati dvojica. Eto. To bi bilo to. I sad tih puškarnica trećeg stupnja sigurnosti ima brdo. To su samo jedni od tih elemenata, sad ću ti pokazati druge i još ću ti snimiti tih par trećeg stupnja sigurnosti puškarnice. Thank you for watching, just a John Volan, yeah.